Pozdrav svima, evo nadam se da se čujemo. Ovako, evo vidimo da, ako me slučajno čujete, molim vas samo kratki, evo čujemo. Pozdrav svima, evo budući da smo se lagano skupili pa da ne gubimo previše vremena, predlažem da, da polako počnemo. Evo, trenutno nas ima 28, nadam se da će još ljudi pristizati. Dobar dan svima, veliki pozdrav i dobrodošli na još jedan seminar za karijerne savjetnike u visokom obrazovanju. Počinjemo sa našim petim seminarom za karijerne savjetnike koji se provodi u okviru Agencije za mobilnost i programe Europske unije. A evo, kao što vidite, ovo je naš prvi seminar koji održavamo u virtualnom formatu, naravno zbog okolnosti u kojima se nalazimo. Tako da, evo, nažalost, nećemo se moći družiti uživo kao do sadašnjih godina, ali nadam se da ipak ćemo vas uspjeti nekako održati pažnju i zainteresirati vas za teme koje ćemo vam predstaviti danas. Tako da, evo, u idućih 4 sata bit će tu malo predavanja, prezentacija, ali bit će tu i radioničkog tipa aktivnosti, tako da nadam se da ćete dobiti malo od svega pomalo i da će vam zapravo sve pomoći u vašem radu sa studentima. Evo, malo sam gledala popis sudionika, vidim jako puno poznatih imena, što mi je jako drago, a vidim i jako puno novih imena, što mi je isto jako drago. Tako da, evo, pozdrav svima još jednom i dobro nam došli. Inače, moje ime je Mija Trcol i zadužena sam za provedbu 2 inicijativa unutar Agencije za mobilnost i programe Europske unije, a to su Euroguidance i Europass. Tako da, evo, danas ćemo puno toga saznati i o jednoj i o drugoj inicijativi. A inače, ovaj seminar zapravo uvijek ima za cilj predstaviti vam neke od načina na koje savjetnici zapravo mogu utjecati na profesionalni razvoj studenata. I zapravo želimo predstaviti načine na koje vi možete ojačati kompetencije studenata, ali isto tako i svoje kompetencije kroz različite alate koje imate na raspolaganju i programe, a sve naravno sa ciljem da se što bolje pripremite vi i vaši studenti za usvajanje vještina koje su potrebne za snalaženje na tržištu rada. I evo, oni koji su već sudjelovali na ovim seminarima sigurno već znaju da svake godine zapravo odabiremo neku temu kojoj posvetimo cijeli seminar, pa tako ove godine, naravno, opet s obzirom na okolnosti u kojima smo se našli, mislim da je tema digitalnih alata za upravljanje karijerom je zapravo jedna od vrlo aktualnih tema i u biti u ovom seminaru predstavit ćemo vam jedan takav alat, a to je novi Europass portal koji evo, građanima Europe zapravo služi za predstavljanje vještina i kvalifikacija prilikom traženja zaposlenja, a onda je naravno u tom pogledu jako interesantan studentima jer im pomaže napraviti taj prvi korak u svojem daljem karijernom putu. Pa evo, ja ću kratko podijeliti s vama program današnji, čisto da, da malo dobijete dojam o čemu ćemo sve pričati. Vjerujem da ste i sami već imali prilike i vidjeti program. Dakle, u prvom dijelu ovog seminara koji je plenarni ćemo vam predstaviti dakle, novi Europass. Dakle, sigurno ste već čuli za Europass, potpuno sam sigurna. A ove godine zapravo imamo jednu novu varijantu koja je poboljšana, koja je prilagođena digitalnom dobu. Tako da, evo, nadam se da ćete i sami vidjeti, da će vam samima biti interesantno čuti nešto, a onda naravno i koristiti sam alat. Nakon toga će nam doći kolege, jedan od mojih kolega iz Odjela za visoko obrazovanje koji će vam predstaviti mogućnosti u okviru programa Erasmus+, odnosno posebno će se zapravo fokusirati na to kako Erasmus+ može pomoći studentima, ali i vama u razvoju kompetencija i u profesionalnom razvoju.
A nakon toga ćemo čuti jako, jako zanimljivo predavanje od gospođe Ivane Jadrić sa Sveučilišta u Splitu, koja će nam reći nešto o Europass digitalnim vjerodajnicama ili Europass Digital Credentials i o tome kako će zapravo diplome u budućnosti biti dostupne i u digitalnom obliku. Pa evo, vjerujem da je to onako dosta, dosta zgodno, dosta lijepo začuti i jedan lijepi razvoj u ovom kontekstu visokog obrazovanja. I nakon toga ćemo zaustaviti taj plenarni dio i prebacit ćemo se na radionice. Dakle, na meniju imamo dvije radionice. Prva nam je, zove se Umjetnost pisanja životopisa i molbe za posao, koju nam vodi naša draga Maja Parmač-Kovačić, s kojom evo, već dugo vremena surađujemo i stvarno uvijek smo zadovoljni radionicama, kako mi, tako i sudionici. Tako da evo, vjerujem oni koji su se prijavili za ovu radionicu da neće požaliti. A nakon toga imamo i našu dragu Dariju Masić-Seršić koja će nam reći nešto o tome kako se predstaviti na selekcijskom intervju, kako možete te aktivnosti organizirati sa studentima. Tako da evo, dvije praktične radionice, nadam se, koje ćete moći i sami koristiti u svom radu sa studentima. Ono što se nadam se da ste svi dobili, da su vam sretno stigli svi mailovi sa linkovima. Dakle, radionice su organizirane kao dva zasebna Zoom sastanka, tako da svakoj radionici ćete morati pristupiti odvojenim Zoom linkom, a linkovi su vam poslani mailom u četvrtak, ako se ne varam, tako da samo pronađite taj mail i u tom trenutku, odnosno u 11.30 i u 13, samo je potrebno kliknuti na link, ovisno o tome za koju ste se radionicu prijavili i bit ćete unutar radionice. I također, s obzirom da radionica interaktivnog tipa, zamolili bi vas da na radionici sudjelujete sa mikrofonom i sa kamerom, da jednostavno to bude što bliže nekakvoj uobičajenoj radionici, evo, unatoč tome što smo u ovakvom digitalnom formatu. I zadnje, evo, samo da vas podsjetim, nadam se da su mnogi od vas već i posjetili naš Menti. Jedan jako, jako zgodan alat u koji smo se zaljubili ove godine za organizaciju različitih kvizova, upitnika i prezentacija. Postavili smo vam neka pitanja koja su nama važna da vidimo tko ste nam i kako zapravo razmišljate. To su neka pitanja koja će nam biti zgodna kao uvod u našu daljnju raspravu. Pa evo, molim vas, vrlo je jednostavno, samo www.menti.com. Tražit će vas upis koda. Kod je 80724 i evo, odgovorite nam na tih pet pitanja. Dakle, evo, samo da vidim jesam li što zaboravila, mislim da nisam. S obzirom da ćemo o Europassu puno, puno više saznati u nastavku, evo, za početak bih samo dvije, tri riječi rekla o našoj agenciji i o Euroguidance-u. Dakle, Agencija za mobilnost, vjerujem da ste čuli za nas, je nacionalna agencija za provedbu programa Erasmus Plus u Hrvatskoj, ali naravno ne provodi samo Erasmus Plus, provodi i promovira i druge programe Europske unije u području znanosti, obrazovanja, osposobljavanja i mladih. Dakle, Erasmus je jedan od tih velikih programa, tu su nam također i Europske snage solidarnosti, a tu nam je i Obzor 2020 od tih velikih programa. Također imamo i neke nešto manje programe kao što su Euraxes, CEPUS i slično, o kojima neke od njih ćemo tako pomenuti i u nastavku. Što se tiče samog Euroguidance-a, dakle, evo, neću ići u veliku duljinu zato što vjerujem da mnogi od vas već to i sami znaju. Dakle, mi smo Europska mreža nacionalnih centara za podršku profesionalnom usmjeravanju. Dakle, aktivni smo u svim zemljama Europske unije, a i šire. Dakle, nisu samo države članice, već i neke koje nisu. U svakoj zemlji postoji barem jedan nacionalni centar, u nekima čak i dva. I zapravo svi imamo tri zajednička cilja. To je dakle, razvoj europske dimenzije u cjeloživotnom profesionalnom usmjeravanju. Pokušavamo razvijati kompetencije praktičara, odnosno
vas i pružati informacije o europskoj dimenziji cjeloživotnog profesionalnog usmjeravanja, a na nacionalnoj razini zapravo imamo tu slobodu da oblikujemo svoje ciljne skupine i aktivnosti sukladno stanju na terenu. Tako da volimo se čuti s vama, volimo nekako gledati što se, pratiti što se događa u ovom sektoru i na temelju toga osmišljavati svoje aktivnosti, svoje programe, tako da evo maksimalno zapravo profitirate od naših aktivnosti. Namijenjeni smo dakle svim osobama koje pružaju usluge profesionalnog usmjeravanja, to nam je naša primarna ciljna skupina kojoj se direktno obraćamo, dakle tu ste naravno vi, karijerni savjetnici na visokim učilištima, ali tu su i savjetnici iz drugih područja obrazovanja, dakle školski savjetnici, psiholozi i pedagozi, zatim savjetnici u području zapošljavanja iz HZZ-a i TISO centara, a onda preko njih zapravo dopiremo do naše sekundarne ciljne skupine, a to su učenici, najčešće njihovi roditelji, zatim studenti, a u području zapošljavanja zapravo na jako, jako širu skupinu, a to su dakle, odrasli, nezaposleni, zaposleni koji možda razmišljaju o promjeni karijere i slično. Tako da evo, rekli smo da na temelju nekakvih povratnih informacija sa terena oblikujemo svoje aktivnosti i dosta smo zapravo i fleksibilni u tom pogledu, tako da imamo brojne aktivnosti kojima se obraćamo našim ciljnim skupinama, a neke koje su možda interesantne vama u području visokog obrazovanja smo naveli ovdje. Dakle, provodimo seminare za karijerne savjetnike, dakle, ovaj seminar na kojem ste upravo nalazite, ali osim toga i različite međunarodne aktivnosti sa ciljem usavršavanja i umrežavanja. Tako da tu su nam posebno zanimljivi prekogranični seminari, zatim studijski posjeti koje organiziramo različitim državama u Europi i job shadowing posjeti, a osim toga trudimo se organizirati i webinare, informirati vas na različite načine o bitnim stvarima i o nekim novitetima i provodimo istraživanja iz područja profesionalnog usmjeravanja. Tako da evo, ja ću se tu zapravo samo fokusirati na dvije najinteresantnije stvari za vas. Dakle, evo, ovaj naš seminar, spomenula sam na početku da je peti ukupno, dakle, već smo ih četiri organizirali od 2016. godine. I evo, rekli smo da smo dosta tu fleksibilni, malo se igramo sa formatima. Na početku je to bio jedan seminar jednodnevni koji je dolazio zajedno sa sa grupom radionica za studente. To smo organizirali dvije godine, dakle mi bi se našli i malo bi zapravo raspravljali o različitim temama, a onda bi nudili radionice za studente. A onda smo 2018. Otkrili da bi možda bilo najbolje da vas odvedemo na višednevno usavršavanje i uvijek smo to planirali da bude negdje izvan Zagreba, gdje bi vas maknuli iz vašeg uobičajenog radnog konteksta na dva dana kako bi se mogli potpuno posvetiti radu na sebi i vašem stručnom usavršavanju. Tako da evo, organizirali smo takvu vrstu seminara dva puta. Prošle godine smo bili na Plitvicama, evo jedna prekrasna fotografija koja je dalje budi lijepa sjećanja. Evo, nadam se da ćemo se uskoro ponovo ovako družiti. I zapravo cilj ovih seminara je uvijek okupiti vas, umrežiti vas, ali ne samo međusobno, dakle ne samo karijerne savjetnike, već karijerne savjetnike i rukovodeće osobe sa visokih učilišta, ali uvijek volimo uključiti predstavnike poslodavaca jer ste vi nekako prirodno usmjereni jedni na druge. I tu zapravo želimo informirati vas o različitim stvarima, razmijeniti dobra iskustva, primjere dobre prakse, ali isto tako upoznati vas sa radom koje sami radite, dakle, odnosno sa radom vaših karijernih centara kako bi bili informirani što vaši kolege u Hrvatskoj također rade. A osim toga, isto jako smo ponosni na svoje studijske posjete koje organiziramo visokim učilištima širom Europe. Dakle, opet nastojimo identificirati visoka učilišta koja imaju kvalitetne karijerne centre iz kojih bi mogli nešto naučiti
i organizirati studijske posjete takvim centrima. Pa evo, opet u zadnjih 5 godina, evo nažalost, na našu veliku žalost, ove godine je bilo potpuno nemoguće nešto tako organizirati, ali do sada smo bili u Njemačkoj, u Bremenu, posjetili smo Prag i Brno u Češkoj, zatim Dublin i Maynooth u Irskoj i prošle godine smo bili u Odense u Danskoj i to su stvarno neprocjenjiva iskustva. Svake godine organiziramo ovakve studijske posjete, organiziramo ih preko javnog natječaja, tako da pozovemo vas da nam predstavite svoje aktivnosti u okviru vaših karijernih centara i kako bi studijski posjeti pomogli vašem radu i na temelju toga biramo nekoliko sudionika, ovisno o tome koliko ih možemo poslati, tako da uvijek putuje nas otprilike 4-5 i to budu prekrasna iskustva, tako da evo, iduće godine nastojat ćemo ponovo to pokrenuti, pa nas svakako pratite i prijavite se. I za kraj još bih rekla nekoliko riječi o jednom zanimljivom istraživanju koje nam provode kolege iz Euraccessa, koja je također jedan od programa koji nam djeluje ovdje unutar agencije, koji zapravo su pokrenuli jedan zanimljivi upitnik, a naravno i mi smo kao Euroguidance tu malo pripomogli nekakvim dojmovima i komentarima. Dakle, upitnik se bavi o time koje se karijerne usluge pružaju u okviru visokih učilišta i znanstvenih ustanova u organizaciji Agencije za mobilnost i naravno Euraccess centra, a surađujemo sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja i Sveučilištem u Zagrebu. I početak provedbe istraživanja je u prosincu, dakle sada, tako da svakako kada vam dođe jedan ovakav poziv, sjetite nas se i sudjelujte u istraživanju. Cilj nam je naravno otkriti koje su okolnosti rada, odnosno u kakvim okolnostima nudite svoje usluge karijernog savjetovanja studentima, dakle koje vrste postoje na visokim učilištima, za koje uslugama postoji dodatna potreba, koje su to ciljne skupine kojima su usluge namijenjene, koliko postoji uopće uspostavljenih karijernih centara, kako funkcioniraju, koje djelatnosti obavljaju. Dakle, sve nam je ovo jako, jako vrijedna povratna informacija, jer kao što sam rekla, znači, pokušavamo pratiti situaciju na terenu i na temelju tih povratnih informacija kreiramo svoje aktivnosti, tako da svaka vaša povratna informacija nama čini naše aktivnosti boljima. A i naravno pomaže nam da nekako odgovorimo na neke od izazova s kojima se susrećemo u našem radu u području visokog obrazovanja. Dakle, uvijek nam je drago upoznati se sa vašim potrebama. Želimo doprijeti do karijernih centara u Hrvatskoj, pratiti vaše aktivnosti, tako da slobodno nam šaljite koje god aktivnosti organizirate, nekakva događanja online, uživo, nadam se iduće godine, svakako nas obavještavajte o tome, da jednostavno vas možemo uključiti u neke stvari ako vidimo da postoji potreba. Naravno, uvijek je dosta teško identificirati i povezati se s primjerima dobre prakse u inozemstvu, to je stvarno ogroman posao. Zapravo želimo pridonijeti umrežavanju karijernih centara međusobno kao i s relevantnim partnerima, tu smo već spomenuli naravno poslodavce, ali i ostalo osoblje u okviru vaših institucija. Tako da evo, ovo je vrlo, vrlo kratko o Euroguidance-u. Evo, nadam se da nisam puno prekrdašila vrijeme koje imam na raspolaganju. Ovo su vam naši kontakti, dakle svakako nas pratite. Možete nas i kontaktirati na euroguidance@mobilnost.hr, a zapravo dosta smo aktivni na našem MPU webu i na našim društvenim mrežama. Tako da evo, za sada toliko. Vezano za naše predstavljanje. A ja ću sada, zapravo vidim da vi ste sad saznali puno toga o nama, a ja se nadam da ću ja sada moći saznati i nešto o vama. Ovako, samo da podijelim ekran. Evo, nadam se da vidite. Pa da vidimo tko nam je sve ovdje. Dakle,
imamo najviše karijernih savjetnika. Evo, drago mi je da ste u velikom broju se odazvali. Zatim tu su nam i neki članovi, odnosno neki članovi nastavnog osoblja, imamo tu i administrativno osoblje, a imamo i osobe koje nismo mogli unaprijed predvidjeti koje će sudjelovati na ovom seminaru, dakle nešto sasvim drugo. Evo, dobrodošli svi, nadam se da će vam seminar biti koristan. Zatim, samo da vidimo... da vidimo s kojih učilišta dolazite. Evo, sveučilište u Splitu čini se najbrojnije, pozdrav. FOI, Šumarski fakultet, evo imamo još nekih dodatnih odgovora. Agronomski fakultet, Veleučilište u Karlovcu, Ekonomski fakultet Rijeka, pozdrav. Veleučilište Baltazar, Grafički fakultet, puno vam hvala. Evo, slobodno nam odgovarajte i dalje. Sve ćemo ove zapravo informacije spremiti i poslati vam i kasnije, a bit će i nama lijepa uspomena sa ovog događanja. Da vidimo kako ste nam. Odlično, drago mi je. Dobro, radoznalo, to mi je isto jako drago čuti, znatiželjno. Evo, nadam se da ćemo vam ispuniti očekivanja pospano. Evo, nadam se da će vam neko od kolega donijeti malo kave i da će vas razbuditi naše buduće prezentacije. Pa tako, evo opet, dobro, nije nigdje nikakva panika, nije niko jako loše, što mi je drago. Evo, nadam se da ste zdravo u ovim svim okolnostima i da ćete uživati na našem seminaru. A sada zapravo neka jedna od pitanja koje mi je bilo jako interesantno, a pomoći nam u našim kasnim prezentacijama. Dakle, po vašem mišljenju, koje je zanimanje najviše obilježilo 2020. godinu? Evo, pretpostavljali smo da epidemiolog je ogroman, dakle mnogo vas je odgovorilo epidemiolog. Zatim imamo liječnici, dakle puno zdravstvenih zanimanja. I IT zanimanja, dakle programeri, informatičari, IT struka. Dobro, inače isto smo ovo pitanje postavili prije možda mjesec dana na jednom našem drugom događanju na kojem su nam bili savjetnici, odnosno psiholozi, pedagozi iz osnovnih i srednjih škola. Oni su nam tu još spomenuli neka dodatna zanimanja, rekli su nastavnik, što isto vrijedi spomenuti, koliko su nastavnici zapravo obilježili 2020. godinu. Onda, ako se dobro sjećam, spomenuli su i prodavačice u dućanima, dostavljače, zatim bili su tu, ja mislim, novinari, što još. Zapravo bilo je nekakvih neočekivanih zanimanja. Neki su spomenuli čak i statičare, alpiniste, to je posebno možda primjenjivo za kontekst Zagreba, jer mi smo tu također imali još jednu katastrofu gdje su isplivala neka druga zanimanja koja su nam bila jako, jako važna u tom trenutku. A da vidimo zadnje pitanje, dakle, koju ste vještinu morali usvojiti ili razviti ove godine kako biste mogli kvalitetno obavljati svoj posao? Dakle, online sastanci, da, komunikacija u virtualnom okruženju, online alati, digitalni alati, tako je. Odjednom su morali se potpuno prebaciti na rad na daljinu, rad online, tako da online komuniciranje, što je stvarno jedna potpuna druga vrsta komunikacije, i vjerujem da nije jednako raditi pred studentima u živom okruženju i jednako tako prebaciti svoju komunikaciju u online okruženje. Tako da, evo, drago mi je da ste to identificirali kao jednu od vještina koju ste morali razviti u ovom periodu, jer evo, nadam se da će vam i naši novi alati koje ćemo predstaviti također biti onda u tom smislu jako korisni. Puno hvala na ovim odgovorima. Još ćemo, ako oni koji nisu, svakako još uvijek se možete nam tu pisati svoje odgovore, a onda ih možemo kasnije konzultirati i na kraju ovog događanja. Evo, dakle, što se tiče našeg, dakle, glavnog alata koji vam želimo predstaviti, to nam je naš novi Europass.
Europass. Europass, vjerujem, mnogi od vas su čuli za ovaj alat, on već dugo, dugo postoji, a razlog iz kojeg ga ove godine posebno spominjemo je taj što je unaprijeđen. Dakle, stari portal je ugašen, novi je kreiran i na tom novom portalu dostupne su vam brojne funkcionalnosti i koje su prilagođene digitalnom dobu, a naročito su usmjerene na taj cjeloživotni profesionalni razvoj i cjeloživotno usavršavanje. Pa za početak bih htjela vam pustiti jedan mali video. Samo sekundu, da nadam se da ću ga uspjeti pokrenuti. Jedan video koji smo napravili kao promociju novog Europassa. Evo ga, nadam se i da se čuje zvuk. Pa evo, pogledajmo video. Nakon više od 150 milijuna izrađenih životopisa, vrijeme je da Europass zakorači dalje. Na novom Europass portalu možete vrlo jednostavno izraditi atraktivan i pregledan životopis ili motivacijsko pismo, a životopis u PDF-u možete pohraniti na brojnim mjestima. Možete ih izraditi kao gost ili kao registrirani korisnik. Kao registrirani korisnik možete otvoriti svoj profil na kojem ćete navesti svoje radno iskustvo, obrazovanje, vještine i interese, a dokumente možete pohranjivati u svoju Europass knjižicu i u konačnici podijeliti svoj profil s poslodavcima putem Euresa. Osim svega navedenog, na Europass portalu možete pronaći brojne korisne informacije o planiranju učenja ili rada u Europi. Poduzmi sljedeći korak s Europassom. Projekt je sufinanciran sredstvima programa Europske unije Erasmus+. Evo, ovo je bilo u jako, jako kratkim crtama, ali opet vjerujem da ovaj vizualni dojam je dobar. Mislim da se puno, puno više zapamti. Evo ga, pokušat ću vam sada i podijeliti s vama svoju prezentaciju. Samo sekundu, naravno to uvijek potraje, s obzirom da imamo mnoge stvari koje su nam upaljene. Evo, nadam se da se sve vidi kako treba. Dakle, evo, nazvali smo i ovaj seminar Novi Europa za novo doba, s obzirom da je stvarno velika, velika razlika, odnosno puno je noviteta i sasvim je prilagođen novom dobu. Dakle, evo, već znamo da je stari Europass jedan od alata za koji ste sasvim sigurno čuli, s obzirom da je u zadnjih 16 godina otkako postoji jedan od najprepoznatljivijih brendova Europske komisije, a također je jedna od najposjećenijih stranica na domeni europa.eu. A od svog početka do danas izrađeno je više od 130 milijuna životopisa. S obzirom da, evo, u zadnjih 16 godina otkako Europass postoji, dogodile su se mnoge promjene kako u svijetu, a tako i u tržištu rada, Europass se jednostavno morao se prilagoditi tom novom dobu. Evo, što se tiče samih trendova na tržištu rada, ove godine su nam oni bili naročito vidljivi. Dakle, karakterizira ih to što su vrlo promjenjivi, dolaze brzo, nekad su predvidivi, nekad su nepredvidivi i zahtijevaju brzo prilagođavanje novim uvjetima. Pa tako, evo, i sami ste vidjeli u svojim odgovorima zapravo koliko su neka zanimanja postala važna, a neka su odjednom pala u zaborav. Također, mogli ste vidjeti kojom ste brzinom morali usvajati neke nove vještine za koje možda niste mislili da ćete ih koristiti u svome svakodnevnom radu. Tako da, evo, jednostavno, trendovi su takvi da zaposlenici, ako žele biti atraktivni na tržištu rada, moraju brzo usvajati i koristiti neke nove vještine. Također, poslodavci vrlo intenzivno traže razvijene transverzalne vještine kod svojih zaposlenika. Tu su naravno uključeni timski rad, kritičko razmišljanje, donošenje odluka, zatim kreativnost, rješavanje problema i sl.
Tako da, evo, novi Europass je nastojao odgovoriti na te promjene, a također uzeti u obzir zelenu i digitalnu tranziciju u kojoj se Europa trenutno nalazi, u okviru koje će naravno nestati neka zanimanja, ali neka nova zanimanja će se i kreirati. Isto tako znamo da prolazimo kroz brojne demografske promjene kao što su starenje stanovništva, koje također utječe na tržište rada, a naravno tu je i pandemija koronavirusa koja nam se dogodila i koja je djelovala kao nekakav katalizator koja je sve ove promjene ubrzala. Tako da je potpuno izvjesno da će građani tijekom ove krize, ali i nakon krize, biti primorani razvijati postojeće vještine, kontinuirano se usavršavati kako bi uopće ostali atraktivni i konkurentni na tržištu rada. I tako, evo, s tim na pameti je osmišljen novi Europass portal. On je dostupan na web adresi www.europass.eu. Dakle, odlaskom na tu web stranicu imat ćete mogućnost vidjeti kako sam portal izgleda. A zapravo razlog zašto je taj novi Europass uopće pokrenut je naravno, željeli smo prilagoditi ovaj alat digitalnom dobu, dakle, naravno, životopis se više u većini slučajeva ne koristi tako da se izradi, isprinta i pošalje poštom na neku adresu nekom poslodavcu, već je to potpuno digitalizirano, a isto tako zapravo nastoji poduprijeti cjeloživotni profesionalni razvoj europskih građana. Alat je naravno besplatan i dostupan je na svim jezicima Europske unije i sastoji se od nekoliko dokumenata i alata koje ćemo predstaviti u nastavku. Dakle, odlaskom na stranicu www.europass.eu korisnici imaju prilike registrirati se. Dakle, registracijom na portalu mogu napraviti svoj e-profil i u sklopu tog e-profila izrađivati nebrojene životopise i motivacijska pisma, opisivati svoje vještine, kvalifikacije i iskustvo i pohranjivati svoje dokumente u sigurno online okruženje. Osim toga, dostupne su im brojne informacije o učenju i radu u Europi, dakle mogu se pretraživati mogućnosti za obrazovanje, mogućnosti za zapošljavanje kroz EURES i ova će funkcionalnost naravno biti još dorađivana u budućnosti, ali evo, to je također ideja portala. Korisnici također mogu pronaći neke informacije koje će im pomoći pri planiranju učenja i karijere u Europi, a isto tako mogu dijeliti svoj životopis i profil digitalno. Dakle, potpuno digitalno podijeliti poveznice i kontrolirati informacije koje dijele potencijalnim poslodavcima, odnosno onima za koje su zainteresirani da vide njihove podatke. Tako da, evo, u kontekstu visokog obrazovanja i rada sa studentima, za studente, naravno, prilikom prijave za posao, studenti će naravno biti traženi da dostave svoje životopise, ali životopis se može izrađivati i za možda prijavu za stručnu praksu u inozemstvu preko programa Erasmus Plus. Životopis se može izraditi kao gost, ali i registracijom na portal. I naravno uvijek preporučujemo da se registrirate na portal, jer registracijom na portal su vam dostupne te brojne dodatne funkcionalnosti. Profil se može izraditi na više jezika, dakle, možete, ovisno o tome za što se prijavljujete i u kojoj zemlji, možete imati identične životopise na različitim jezicima, što vam je također vrlo korisno, a kao i u svakom drugom životopisu možete opisati svoje radno iskustvo, naravno u studentskom kontekstu, to su iskustva stečena na studentskim poslovima, možda istaknuti neka volonterska iskustva, odrađene stručne prakse i slično. Opet moguće je, kao i u svakom drugom životopisu, je navesti i svoje obrazovanje i osposobljavanje. Dakle, studenti tu mogu navesti studij koji pohađaju, možda nekoliko važnih predmeta koje su odslušali ili iz njih odradili stručnu praksu i slično.
Zatim moguće je navesti svoje osobne vještine. Dakle, tu su da brojne, dakle, različite vrste vještina, od primjerice jezičnih vještina gdje se studenti samo evaluiraju. Tu su naravno i digitalne vještine, komunikacijske vještine, organizacijske vještine i brojne druge, što je možda posebno važno, evo, za studente koji najčešće nemaju neko značajnije radno iskustvo, pa zapravo ih naglasak tih vještina ih izdvaja iz brojnih sličnih prijava i tu zapravo mogu nekako se istaknuti. Zatim u okviru portala dostupna vam je i takozvana moja knjižnica. U toj knjižnici zapravo korisnici mogu pohraniti, rekli smo, nebrojene životopise i motivacijska pisma. Uskoro će biti moguće pohraniti i diplome u digitalnom formatu, o čemu će vam nešto više reći kolegica Ivana Jadrić. Svi su dokumenti potpuno sigurni i dostupni su vam u svakom trenutku, tako da, evo, nećete morati brinuti gdje ste spremili neki životopis koji vam je bio zgodan i koji možete onda koristiti ponovo. Zatim možete evidentirati svoje vještine, isto tako možete evidentirati i svoje interese, kako u pogledu nekakvih svojih stručnih usavršavanja, ali isto tako i interese geografskog tipa, dakle, gdje želite pohađati neko obrazovanje ili gdje želite možda pronaći posao i pretraživati mogućnosti. Pretraživanje poslova omogućeno je preko EURES-a, dakle, svi poslovi koji se izlistavaju na EURES-u izlistavaju se i na Europassu, dakle, ovisno o tome koje vještine identificirate, koje vještine identificirate kao svoje vještine, koje interese navedete da su vam važni, na temelju toga će se zapravo filtrirati poslovi koji će vam se nuditi na vašem e-profilu. Pretraživanje mogućnosti za obrazovanje će također biti dostupno. Trenutno je u beta verziji jer se sustavi zemalja članica još uvijek adaptiraju na ovaj portal, ali evo, uskoro planiramo i dijeliti s vama i brojne obrazovne mogućnosti širom Europske unije. I finalno, kada korisnici izrade svoj životopis, bit će moguće izabrati između više različitih predložaka. Trenutno su nam dostupna samo tri, ali tijekom 2021. planira se omogućiti još brojne druge predloške, tako da moći ćete i vizualno izabrati koji vam je životopis najzgodniji. I konačno, spomenuli smo dijeljenje, zapravo digitalno dijeljenje životopisa ili profila. Znači, generiranjem linka svi korisnici mogu podijeliti uvid u svoj životopis, odnosno podijeliti svoj životopis sa zainteresiranim poslodavcima, mogu odrediti do kojeg datuma će taj životopis biti dostupan na uvid. Ovako izgleda jedna otvorena poveznica. Dakle, kada se taj link koji je generiran upiše u browser, svako će moći otvoriti jedan ovakav životopis i vidjeti sve informacije koje ga zanimaju. Evo, nadam se da ne zamjerate što sam iskoristila svoj životopis, ali evo da, čisto da vidite kako to izgleda. I za kraj, Europass naravno nije samo ovaj e-portal, nije samo životopis i motivacijsko pismo, već i brojni drugi alati. Dakle, na nacionalnoj razini aktivna je i naša web stranica www.europass.hr, koju mi administriramo kao nacionalni Europass centar. I na toj stranici dostupni su vam i drugi dokumenti, kao što je prilog svjedodžbi, mobilnost, koji se rade na nacionalnoj razini. Tu je i dopunska isprava o studiju koja se također izrađuje na nacionalnoj, a ne na europskoj razini i koja je u nadležnosti visokih učilišta u Hrvatskoj. A evo, kao što smo spomenuli, na portalu www.europass.eu je dostupan sam
dakle, portal na kojem se izrađuje e-profil i u okviru kojeg se onda mogu izrađivati životopisi i motivacijska pisma i pretraživati mogućnosti za učenje i rad u Europi. I evo, zapravo ono što smo vam sad predstavili je neko trenutno stanje. Dakle, ovaj je portal zamišljen jako široko i u budućnosti su planirane brojne nadogradnje. Tako da evo, ovo što ste sada čuli se sada nalazi na portalu, ali kroz nekoliko mjeseci će sigurno biti dostupne i brojne druge stvari. Tako da evo, ono što bih vam ja preporučila, ako još niste, svakako posjetite portal i naravno sugerirate i svojim studentima da naprave isto. I idealno bi bilo da zapravo svako posjeti portal dok još i možda i nije nužno da izrađuju životopis, dok su još opušteni i mirni, da jednostavno se malo pogledaju kojim se sve mogućnosti nude, da se poigraju sa samim profilom i da onda kad im zapravo stvarno zatreba, da budu potpuno spremni i da mogu životopis poslati unutar u vrlo kratkom roku. Tako da evo, mi ćemo još kao nacionalni centar pokušati organizirati brojne informativne i edukativne aktivnosti kako bi promovirali novi Europass, kako bi olakšali korištenje novog portala, tako da svakako nas pratite i u budućnosti. Evo, to je to što se tiče samog portala. Naravno, još ćete više moći saznati u okviru naših radionica koje ćemo danas raditi. Dakle, bit će, vjerujem, jako interesantno čuti od Maje koje su to neke tajne pisanja dobrog životopisa i pisanja dobrog motivacijskog pisma, a onda kada to naučite i kada saznate zapravo kako najbolje to predstaviti studentima, svakako ih ohrabrite da te sve vještine upotrijebe na novom Europass portalu, a također i nadam se da ćete unutar radionice o selekcijskom intervju također ih moći im prenijeti koje su to vještine bitne za predstavljanje poslodavcima i kako ih najbolje pokazati. Dobro, evo, nadam se da ako će slučajno biti nekih pitanja, bit će mi drago da ih postavite u chatu. Evo, da se, inače je sad bila zapravo planirana jedna kratka pauza, tako da evo, imat ćemo 2 minute da odahnete, a zatim će vam se pridružiti moj kolega Tomislav Presel, koji će vam predstaviti neke od mogućnosti za karijerne savjetnike u okviru programa Erasmus+. Tako da, evo, puno vam hvala, malo odahnite 2 minute i vidimo se nazad u 10:45. Nešto više o Erasmusu u području visokog obrazovanja. Kolega nam je tu, sjedi preko puta mene i dobrodošao Tomislav, hvala što si nam se odazvao i evo, prepuštam ti riječ. Hvala što si me pozvala, dobar dan svima. Evo, molim vas samo sekundu da podijelim svoju prezentaciju. Evo ga. Mislim da se vidi na cijelom ekranu sada, ali tako mi je? Ne, dobro. Ovako, malo je nezahvalna pozicija predstavljanja programa koji je upravo završio u trenutku kada novi još nije službeno predstavljen, odnosno imamo samo nacrt vodiča novog programskog razdoblja, no neće se dogoditi nikakva revolucija, proces je evolutivan više, tako da neće se dogoditi ništa što bi onemogućilo ili umanjilo vaše šanse da u Erasmusu sudjelujete i da iz njega izvučete sve moguće dobiti koje on pruža. Ovo je jedan ovako uvodni početni slajd koji će me na neki način ograditi od podataka koje ću vam u jednom dijelu prezentirati, jer jednostavno nemoguće na temelju onoga što u 2020. znamo, s obzirom na sve ono što smo svi skupa prolazili, vući baš najsvježije podatke. Jel tako? Dosta je to, kako bi neki rekli, kontaminirano, koliko god nespretan ovoga termin bio.
pozivati se na 2020. i na ono što smo u 2020. napravili kada su u pitanju broj mobilnosti, iznosi i tako dalje, apsorpcija, tako da ćemo tu malo ovoga, imat ćete malo razumijevanja za podatke koji su iz nešto ranijih godina. Bez obzira na sve ono što smo u 2020. prošli, ja bih evo za početak samo nas motivirao činjenicom da su neki uspjeli tijekom nekih bivših epidemija, ako se ne varam kuga bila u pitanju, promatrajući jabuke donijeti daleko sežne i važne zaključke za cijelo ovoga čovječanstvo i znanost, tako da valjda i mi možemo jednu prezentaciju odraditi tako na, sa malo ovako krnjim podacima. Nadam se da nećete zamjeriti zbog toga. Jel? Vjerujem da imate već nekakve okvirno poznavanje Erasmusa, barem u nekim grubim crtama, ali ne propuštam priliku ponoviti da je to najveći program Europske unije u području obrazovanja, osposobljavanja mladih i sporta i da je u ovom proteklom razdoblju čak 15 milijardi eura u cijelom programu utrošeno na razvoj osnovnih transverzalnih vještina sudionika Erasmusa, sve u svrhu između ostalog i povećanja udjela visoko obrazovanih u ukupnom stanovništvu zemalja sudionica, ali i osnaživanje na tržištu rada, što je između ostalog ključni element vašega posla. Jel? Evo, spominjao sam ove kontaminirane podatke od ranije, pa ćemo se pozvati na 2018. godinu. U ovom slučaju podaci su načelno za 2019. i 2020. trebali biti samo veći, ali kažem zbog korone, zbog pandemije, naprosto je to malo nisu najprecizniji, pa ćemo se pozvati na ove zadnje za koje možemo sa sigurnošću utvrditi da su u potpunosti točni podaci i ispunjeni planovi. Dakle, u Hrvatskoj u Erasmusu u 2018. godini čak 17 milijuna eura utrošeno na mobilnosti, od kojih je, vidite, više od polovice tog iznosa utrošeno upravo u visokom obrazovanju, a tek nešto manje od polovice svih mobilnosti, svih sudionika, dakle u Erasmusu 2018. godini bili su iz područja visokog obrazovanja. Ta diskrepancija u uloženom novcu i manje od polovice ukupnog udjela mobilnosti se sastoji u činjenici da su u mobilnosti u visokom obrazovanju nešto duže nego u ostalim sektorima. Također možete vidjeti konstantan rast od početka programa pa i prethodnika Erasmusu u broju mobilnosti kako studenata, tako i osoblja na fakultetima, odnosno na visokim učilištima, to je ova tablica koju možete vidjeti pri dnu slajda, gdje se zapravo od početka programa do danas doslovno udvostručio i broj odlaznih i broj dolaznih mobilnosti osoblja visokih učilišta. A i u slučaju studenata, on je porastao praktički za 50% od početka programa. Kada bismo nekakvu grubu arhitekturu Erasmusa napravili, onda bismo uvijek govorili o ključne aktivnosti, o tri ključne aktivnosti, 1, 2 i 3, od kojih bi opisni nazivi bili zapravo mobilnost u svrhu učenja za pojedinca, i to je ono što ćemo se prvenstveno fokusirati ovdje u današnjoj prezentaciji. Zatim suradnja za inovacije i dobru praksu u ključnoj aktivnosti 2 i podrška reformi javnih politika u ključnoj aktivnosti 3. Unutar ključne aktivnosti 1 moguće su dakle mobilnosti studenata i osoblja unutar programskih zemalja i mobilnosti studenata i osoblja između programskih i partnerskih zemalja. Ugrubo rečeno, programske zemlje su sve zemlje EU plus Norveška, Island, Sjeverna Makedonija, Srbija, Turska, Liechtenstein i Ujedinjeno Kraljevstvo, otkad više nije s nama. Jel? A partnerske zemlje praktički pokrivaju ostatak svijeta. Iznosi koji ovdje možete vidjeti su više da ilustriraju tu konstantnu porast mogućnosti, odnosno znači nije bitno da ih pamtite niti znate iz bilo kojeg razloga, nego jednostavno da vidite da taj iznos se konstantno povećava, da se broj mobilnosti i broj mogućnosti za mobilnosti povećava iz godine u godinu. Za 2021. godinu prema prvim najavama iznose neće bitno povećavati, naprosto zbog trenutne situacije, ni ova ranija sredstva možda neće u cijelosti biti utrošena, ali neće biti niti manja. Otprilike ono što za sada znamo je da će biti negdje na ovoj razini kako su bila i za 2020. godinu. S tim da ove ključne aktivnosti, vama nešto ne znači 103 i 107, ali odnosi se znači, na programske i na partnerske zemlje, će biti u principu spojene u jednu veliku aktivnost, jedan veliki budžet unutar kojeg će biti dio odvojen i za budžet za mobilnosti u partnerske zemlje. Koje su dakle aktivnosti koje su na raspolaganju vama i koje su na raspolaganju studentima?
Za studente postoji mogućnost razdoblja studija i razdoblja stručne prakse. I jedno i drugo može trajati od 2 do 12 mjeseci. U dosadašnjem programu koji evo završava je bilo za studije od 3 do 12 mjeseci, no prema najavama, dakle, za od 2021. to će biti od 2 najmanje mjeseca do maksimalno 12. Reću vam i alternativnu mogućnost za kraće mobilnosti, ali doći ćemo do toga kad budemo predstavljali malo novine u novome programu. Ono što je vama na raspolaganju su zapravo stručna usavršavanja koja mogu trajati minimalno 2 dana ako ste u programskim zemljama ili minimalno 5 dana u partnerskim zemljama i maksimalno do 2 mjeseca. Naglašavam ovdje da se sve prijave uvijek vrše preko visokih učilišta, ne znam koliko mi je to poznato, uglavnom agencija provodi naravno program Erasmus Plus, ali ugovore potpisuje sa visokim učilištima, dok vi zapravo potpisujete ugovore sa svojim visokim učilištima i preko njih se prijavljujete na željene mobilnosti. Iznosi koji su na raspolaganju kao potpora studentima također nije nešto što je važno da zapamtite, nego je važno da znate da su oni u pravilu dovoljni da studenti u potpunosti sami realiziraju svoje mobilnosti, a oni studenti koji to nisu u mogućnosti sa ovim iznosima, odnosno koji imaju i mogu dokazati poseban socioekonomski status ili druge okolnosti zbog kojih se nalaze u nepovoljnijem položaju, bilo da žive u ruralnim područjima ili na otocima, ili pripadaju u nekoj drugih kategorija koje sve možete vidjeti na našem webu, da ih ne pobrajam, ima ih dosta i o njima odlučuje svako visoko učilište ovoga posebno za sebe. Dakle, takvi studenti mogu dobiti dodatnih 200 eura mjesečno na raspolaganje, a jednako se i za stručnu praksu, ako se odluče, dakle, otići na stručnu praksu u inozemstvo, također dobiva dodatnih 200 eura mjesečno, te se potpore u novom programu međusobno više ne isključuju za razliku od dosadašnje prakse. Iznosi također koji su na raspolaganju u nastavnom i nenastavnom osoblju na visokim učilištima sasvim sigurno su dovoljne za pokrivanje životnih troškova koje možete imati u zemljama primateljicama. Naravno, oni ovise i variraju ovisno o grupi zemalja sa višim ili nižim životnim troškovima u kojima se nađete. Također se dobiva i potpora za put ovisno o duljini toga puta. Jel? 2021. prema nacrtu ova kategorija najkraćega puta od 10,99 km također se financira sada sa 30, a ne više sa 20 eura, dok su svi ostali iznosi prema najavama za sada isti. Ovo su evo, ukratko isto iznosi navedeni za na mjesečnoj razini za dolazne i odlazne studente, odnosno dolazne i odlazno osoblje kada su u pitanju partnerske zemlje, dakle zemlje u principu van Europe. Jel? Evo, ukratko smo preletili, znam da sad tu možda ima i puno pitanja, uvijek ih ima kad su u pitanju iznosi, procedure i tako dalje, ali za operativnije detalje moćete se obratiti svakako i svojim kolegama, Erasmus koordinatorima na visokim učilištima na kojima radite, a ja ću vam u sljedećem, koliko je još ostalo vremena, Mija? Dobro, evo, proćemo brzo i kroz motivacijski dio, zašto uopće da se prijavite i koje su mogućnosti. Mija vam je već spomenula zapravo naglasak u novom programu na inkluziji, na digitalizaciji održivosti, pa neću ovoga onda oko toga puno. Duljit stvarno je veliki naglasak na tome i program je zapravo iskrojen tako da bi podržao upravo te željene ciljeve. Što veću inkluzivnost, što veću uključivost, što šireg broja sudionika, između ostalog i putem digitalizacije, odnosno virtualnog sudjelovanja na mobilnosti i kombiniranja takvog sudjelovanja sa fizičkom mobilnošću, što se onda naziva zapravo blended, odnosno mješovitom mobilnošću. Dakle, moguće su, osim ovih duljih mobilnosti koje su često i neostvarive, bilo zbog privatnih razloga ili zbog profesionalnih ograničenja, moguće su dakle i kraće mobilnosti od 5 do 30 dana kombinirane sa virtualnom mobilnošću, dakle obvezna je u tom slučaju virtualna mobilnost koja nema ograničeno nekako vrijeme trajanja, ali omogućuje eto i te kraće boravke u inozemstvu zbog profesionalnog usavršavanja. Ovo je nekako možda dio koji bi trebali posvetiti na najviše vremena, ali ga i nemamo tako puno. I odnosi se na podatke iz studije koje je Europska komisija provela 2019. godine, odnosno objavila prošle godine, i govori o učinku Erasmusa na visoko obrazovanje kroz sudjelovanje Erasmusovaca. Dakle, više od 70% onih koji su sudjelovali u Erasmusu
studenata i osoblja kažu da im da bolje razumiju što ih u budućnosti čeka, odnosno što žele zapravo od vlastite karijere, u kom smjeru se razvijati i kako dalje studirati i kakav posao poslije potražiti. Ono što je i Mija u onom vremenu kada sam ušao u ovu prostoriju čuo, spomenula je prilagodljivost. Mislim da je to doista ključna riječ, vjerojatno i na tržištu rada i uopće u vremenima koje se trenutno nalazimo. I zato mi je jako važno spomenuti da je više od 90% studenata izjavilo da osjećaju kako su razvili upravo tu prilagodljivost. Odnosno, osjećaju se spremnima odgovoriti na probleme koje su pred njih postavljeni, pred nepoznate situacije u kojima su se našli, jer su nužno naprosto se morali na neki način još samostaliti i izložiti drugačijim utjecajima kada se nađu u nepoznatom okruženju u inozemstvu. Također više od 9 od 10 studenata Erasmusovaca tvrde da su stečene vještine i znanja koristili i u kasnijem poslu od onih koji su bili intervjuirani, a govorimo više od 70.000 ispitanika, tako da u tom slučaju o relevantnom uzorku ovdje pričamo. 3 od 4 Erasmusovca također smatraju da im je jako pomoglo i da im je bilo korisno to iskustvo za pronalaženje prvog posla. Postotak onih koji nađu u roku od 3 mjeseca od diplomiranja posao je 80%. Taj postotak je ipak nešto niži za one koji ne sudjeluju u Erasmusu. Istaknuo bih naravno kolika je ta razlika, da je ta razlika baš jako značajna, onda bi mi koristila, ali ovoga nije tako silno velika, ali u svakom slučaju ipak je statistički zamjetna pa ju vrijedi i spomenuti. Zanimljivo je da oni koji su bili na stručnim praksama u inozemstvu, čak 40% njih je dobilo ponude od poslodavaca, odnosno firmi kod kojih su bili na stručnoj praksi, što je također vrlo, vrlo zapravo impresivan podatak, dakle gotovo svaki drugi Erasmusovac dobije ponudu za zaposlenje na stručnoj praksi. U svakom slučaju i osoblje koje sudjeluje u Erasmusu je u svakom slučaju mnogo inovativnije, koriste nove metode u svakodnevnom radu. Preko 90% prijavljuje da su razvili interkulturalne vještine, odnosno razumijevanje drugih kultura, a one barijere koje se pojavljuju u pravilu su vezane za sudjelovanje, u pravilu su vezane za obiteljske obveze ili radne obveze. No, kažem, evo, u novom programu tome na neki način doskočeno i tim kraćim mobilnostima, dakle niste više obvezni biti na ovim više mjesečnim mobilnostima, nego je to sad moguće u kraćim razdobljima, pa kombinirati naprosto sa virtualnom komponentom. Ne moramo detaljno sad čitati apsolutno sve postotke koji se odnose na povećanje, odnosno postotak onih koji su izjavili da im se određena vještina sa ovog popisa povećala. Ono što bih istaknuo je da je digital skills, dakle digitalne vještine je 50% njih osnažilo, povećalo, dok je podatak koji ovdje ne stoji, ali je meni poznat, 76% slučaj kod onih koji su sudjelovali u virtualnoj mobilnosti da su poboljšali svoje digitalne vještine. Ono što bih istaknuo na ovom popisu je ovih 91% onih koji su istaknuli da su prilagodljiviji i da su se nekako naučili snaći u novim situacijama. Mislim da je to jedna od ključnih vještina uopće na tržištu rada i stvarno je po meni impresivan podatak da oni koji u Erasmusu sudjeluju u tako velikom postotku, u tako velikom udjelu prepoznaju upravo taj razvoj tog segmenta svojih vještina. Valja istaknuti, evo, pred kraj i benefite za same ustanove koje sudjeluju u Erasmusu. 80% sveučilišta se smatra digitaliziranijima u tom smislu, svakako inkluzivnijima i povezanijima sa tržištem rada, koje u tom slučaju bolje razumiju i mogu odgovoriti na potrebe tržišta rada. Za kraj, evo, samo nekoliko, znači, još izvučenih izjava iz studentskih izvješća sa mobilnosti. Ono što meni nekako najviše upada u oči je ova life-changing experience. Doista, iako nisam Erasmusovac, jesam bio student također koji sam za vrijeme studija
otputovao na ljetne škole i to jesu doista situacije koje baš promjene tijek života. Mislim da svi oni koji su tijekom fakulteta i kasnije, mislim, putovanja nas oblikuju i upoznavanje drugih ljudi i drugačijih iskustava, ali doista u tom nekom još uvijek formativnom razdoblju kad se ljudi pomalo traže, onaj koji si priušti, a priušti mu zapravo Erasmus doslovno može pokriti praktički sve troškove, priušti dakle to iskustvo studiranja u inozemstvu, u pravilu se vraća sa promijenjenom slikom svijeta i odnosa među ljudima i mogućnosti koje mu se pružaju. I naglasio bih zapravo izrađeni samopouzdanjem. Kad ljudi otiđu nesigurni i u svoje jezične vještine i u principu u svoje mjesto u svijetu, vraćaju se nahranjeni, uspoređeni sa sebi sličnima i vide da zapravo imaju neko svoje mjesto ili ga znaju osmisliti nakon što su takvo iskustvo imali. Tako da, evo, iako je bilo vrlo kratko, pokušao sam puno informacija možda ubaciti u to kratko vremenu, nadam se da sam vas barem malo potaknuo i zainteresirao. A ova platforma eMotion je mjesto gdje ćete moći sami malo prosurfati, potražiti mogućnosti za job shadowing, za treninge koji bi vam eventualno onda mogli biti realizirani preko Erasmusa. Dakle, ovo je jedna platforma gdje ćete moći naći mogućnosti koje su vam, potražiti mogućnosti koje su vam na raspolaganju. Evo, hvala vam lijepo, nadam se da sam približno unutar roka. Hvala Mija. Evo, samo ću zamoliti Tomislava da ugasi mikrofon, da nam ne bi se dogodila mikrofonija. Evo, puno hvala Tomislave, evo ja slušam ovaj tvoj zadnji komentar, složila bi se sa apsolutno svime, također s moje strane iskustva mobilnosti te vraćaju kao potpuno promijenjenog čovjeka sa izgrađenim idejama o daljnjem i obrazovanju i zapošljavanju i stvarno jedna potpuno nova osoba. Tako da svakako je nešto što bi svakako svaki mladi čovjek trebao iskusiti koliko je gotovo moguće. Evo, ako ćete imati pitanja, također u chat, proslijedit ćemo Tomislavu, poslao mi je i kontakt podatke, tako da ako nam sada ode, opet će vaša pitanja doprijeti do njega. Pozdrav Tomislave. I evo, da ne duljimo dalje, već smo ukrali nekoliko minuta našoj kolegici Ivani Jadrić. Pozvala bih kolegicu da nam se priključi. Evo, dobar dan, jel se čujemo? Došla. Sada vas ne čujemo jer možda ste nam mutani ili vas možda... Aha, ne, ja vas ne čujem jer sam se ja ugasila zbog mikrofona. Ma čujete? Pozdrav Ivana. Evo, da ne duljimo, prepuštam vam riječ. Recite nam nešto o digitalnim vještinama. Može. Evo, hvala vam. Ja ću podijeliti prezentaciju za početak. Nadam se da vidite, da je u redu. Vidimo. Odlično. Eto, dobar dan, lijepi pozdrav svima. Moje ime je Ivana Jadrić i tehnički sam voditelj projekta European University of the Seas ili Europskog sveučilišta mora, CEU, skraćeno na sveučilište u Splitu, kojim je sveučilište u Splitu pristupilo u jednu od prvih 17 alijansi europskih sveučilišta 2019. godine. Što su zapravo europska sveučilišta? Pa ukratko, to su transnacionalni savezi koji se sastoje od nekoliko različitih visokih učilišta geografski raštrkanih diljem Europe, koji zapravo za cilj imaju jačanje sveučilišta kroz zajedničku suradnju, kroz različite aktivnosti poticanja mobilnosti, intenziviranja suradnje na svim razinama, razmjene i potenciranja i stvaranja novih istraživačkih potencijala itd. Zapravo nama je cilj stvaranje jedne dugoročne strategije i promicanje evropskih vrijednosti i identiteta. Jedna od aktivnosti koju radimo unutar alijanse je Europass Digital Design Credentials i u narednih nekoliko minuta ja ću vam se potruditi na najbolji način prikazati kako izgledao naš put i proces usvajanja ovog alata. Dakle, za početak, kako smo se mi uopće uključili u ovu priču? Pa rekla bih da je zapravo inicijator cijele ove aktivnosti profesor Mile Dželalija s Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Splitu, koji je predložio upravi sveučilišta u Splitu da se prijavimo na pilot projekt testiranja i korištenja Europass Digital Design Credentials, što je od strane naše uprave odobreno i uz podršku prorektorice profesorice Miletić, koja je prorektorica za međunarodnu suradnju i voditeljica CEU
projekta. Profesor Dželalija i profesorica Miletić su otputovali u Brisel i zapravo potvrdili naše sudjelovanje u pilot projektu. Nakon toga je naravno uslijedila faza učenja i zapravo pružanja svih povratnih informacija koje smo trebali dati kreatorima ovog alata, konkretno govorimo o Everisu, koja je trajala određeno vrijeme. Nakon što su oni prikupili sve potrebne informacije od visokih učilišta koji su bili spremni sudjelovati u pilot projektu, sljedeći korak je bio na nama, gdje smo trebali prikupiti i diplome naših studenata koji su bili spremni sudjelovati kao naši testni kunići u ovom pilot projektu i naravno izjave prema kojima su oni suglasni da se njihove diplome na taj način testiraju, sve naravno poštivajući GDPR odredbe. Nakon što smo prikupili dakle, materijal s kojim smo mogli provesti ovo testiranje, potrebno je bilo da i osiguramo tehničku podlogu za razvoj implementaciju ovog alata, stoga smo napravili instalaciju, konkretno radi se o Nexu programu, i osigurali sve ostale potrebne preduvjete za provedbu. Prvenstveno, tu mislim na e-pečat koji je bilo potrebno osigurati. Mi smo se odlučili za opciju preko FINE, gdje smo dakle kontaktirali ovlaštene osobe i zapravo ispričali što je to što nama treba i oni su nas tada konkretno savjetovali koji model e-pečata je najbolje uzeti za ove potrebe, dakle da možemo ovjeriti veliki broj konkretno diploma, jer radi se o većem broju nekakvih digitalnih vjerodajnica, a s druge strane da nam jamče određenu sigurnost u samom tom procesu ovjeravanja. Nakon što smo sve preduvjete koje smo trebali osigurati, zaista i osigurali, slijedio je period u kojem su kolege iz Everisa napravili jednu testnu platformu koju smo zapravo svi mi koji smo u pilot projektu trebali testirati i istraživati i tu smo zapravo pokušavali izraditi tu digitalnu vjerodajnicu. Naravno, bilo je pokušaja pogreški, bilo je i loših funkcionalnosti sustava, ko što i sve inače tako bude kad je riječ o nekom prvom beta varijanti same platforme. To smo naravno komunicirali s njima, sudjelovali u nekakvim pružanju povratnih informacija o našem iskustvu i tako dalje. I to je sve skupa trajalo negdje do srpnja 2020. godine, kada su zapravo kolege iz Everisa prikupili sve komentare svih zemalja koji su sudjelovali u pilot projektu i sve zajedno unaprijedile i sve komentare usvojile i pustili, nakon čega su pustili u sustav platformu koja je danas aktivna i koju trenutno koristimo kada izdajemo digitalne vjerodajnice. Dakle, to je bilo u srpnju 2020. godine i od tada se ova platforma smatra aktivnom. Nakon toga su nas naravno vodili korak po korak. Mi smo imali tu sreću i da to tako kažem, da je upravo na bilateralnom sastanku kojeg smo prolazili s tvrtkom Everis, smo kroz sustav uspjeli izdati prvu tu digitalnu vjerodajnicu. Tako da eto, na određen način je jedna diploma sveučilišta u Splitu prva izdana digitalna vjerodajnica na ovoj platformi i na što smo eto, zaista ponosni. Ovo je dakle 18 država koje sudjeluju u pilot projektu. Kao što vidite, tu je i Hrvatska, konkretno sa sveučilištem u Splitu. Paralelne aktivnosti, osim ovog našeg članstva u pilot projektu, s druge strane su se razvijale i u okviru CEU alijanse. Jer kako smo dakle ušli u sam pilot projekt, tako smo i ono što smo tu naučili htjeli podijeliti s našim partnerima u CEU alijansi, tako da je Europass Digital Design Credentials ušao kao konkretna aktivnost u cijeli projekt. Unutar naše alijanse djeluje 6 sveučilišta. Sveučilište u Splitu je jedno od njih. Od ostalih tu su sveučilište u Brestu, u Kielu, Gdansku, sveučilište na Malti i sveučilište u Kadizu. Konkretno, cijeli naš projekt, svi naši zadaci unutar našeg projekta su podijeljeni kroz 6 radnih paketa koje možete ovdje vidjeti. Za svaki radni paket je zaduženo jedno sveučilište. I svaki radni paket nadgleda drugi odbor, tako da smo se tu nekako izmiješali za radni paket koji je nadređeno jedno sveučilište, nadgleda drugi odbor drugog sveučilišta, tako da zapravo maksimalno budemo transparentni, jasni i da na određen način jedni druge prateći dajemo ono maksimalno od sebe i budemo što bolji. Konkretno, naš zadatak Europass Digital Design Credentials se nalazi u radnom paketu broj 2, iako je sveučilište u Splitu zaduženo za radni paket broj 5 koji se prvenstveno veže
na istraživački segment i zaduženi smo za kvalitetu i etiku. Zbog toga što smo bili dio pilot projekta, dobili smo i zadatak u radnom paketu 2 da zapravo vodimo ovu aktivnost digitalizacije koja se prvenstveno veže uz razvijanje 2 koncepta. Prvi je Europass Digital Design Credentials, a drugi je zapravo koncept Europske studentske iskaznice. Ono što smo paralelno radili unutar naše alijanse je da smo formirali jednu radnu skupinu koja se sastoji od eksperata sa svih 6 sveučilišta. To su eksperti koji su specijalizirani za pitanja digitalizacije i oni se nalaze i kontinuirano rade na unapređenju, implementiranju svih potrebnih izazova koji se vežu s digitalizaciju. Nadalje, napravili smo plan rada u kojem smo popisali sve naše planirane aktivnosti, povezali ih sa rokovima i konkretno osobama koje su na određen način zadužene za njihovu implementaciju. Izradili smo strateški dokument Report on the Europass Digital Design Credential Framework and European Student Card and their potential for students, employers and higher education institutions, gdje smo zapravo pružili teoretski uvod u ova dva važna koncepta, Europass Digital Design Credentials i s druge strane Europsku studentsku iskaznicu, nakon čega smo zapravo napravili 6 različitih studija slučajeva koji se odnose na 6 sveučilišta, odnosno 6 država unutar kojih djeluju naša CEU sveučilišta, pa se tako, ne znam, konkretno sveučilište u Splitu trebalo osvrnuti na neko prethodno iskustvo, jesmo li ga imali po pitanju izdavanja digitalnih vjerodajnica i s druge strane naše prethodno iskustvo u kontekstu Europske studentske iskaznice. Tako da zapravo kada sažmemo svih tih 6 različitih prethodnih iskustava, onda znamo, imamo nekako uvid u tu početnu točku odakle zajedno krećemo graditi ovo novo što je pred nama. Nadalje, organizirali smo i 2 radionice. Jedna je bila posvećena Europskoj studentskoj iskaznici u rujnu, a druga radionica, ova koja je konkretno vezana uz ovaj koncept Europass Digital Design Credentials, je bila organizirana nedavno 3. studenog CEU Goes Digital, gdje zapravo osim podrške koju smo dobili od strane Agencije za mobilnost i programa EU, našeg ministarstva, koji su nam održali prezentacije. Zapravo ključni dio se odnosio na upravo prezentaciju Everisa o praktičnoj primjeni Europass Digital Design Credentials. Ono što nam je zapravo cilj unutar naše alijanse je i dalje nastaviti upoznavati sustav izdavanja digitalnih vjerodajnica, napraviti konkretno plan implementacije koji je upravo sada u procesu izrade i zapravo testirati koncept sa što više mogućnosti unutar naše alijanse 6 sveučilišta, provesti naravno i pilot projekt i ono na čemu zapravo i kontinuirano želimo raditi je širiti naše iskustvo i našu praksu kako unutar alijanse, tako unutar naših sveučilišta, ali i unutar naših država. Toliko priče o Europass Digital Design Credentials, pa je nekako vrijeme i da kažemo što je Europass Digital Design Credentials, odnosno digitalne vjerodajnice. Pa ja bih rekla samo ukratko, ja ću zaista nekako ovaj teoretski dio minimalno dotaknuti koliko je potrebno za razumijevanje, a bazirat ću se na ovaj praktični dio da vam pokažem kako je zaista izgleda taj naš proces izrade digitalne vjerodajnice. Ali evo za početak, dakle samo nekoliko rečenica. To digitalna vjerodajnica je zapravo digitalna datoteka. I mi kao konkretno sveučilište u Splitu je izdajemo određenom pojedincu koji je prisustvom polazeći određenog tečaja, programa i tako dalje, stekao neko znanje i da na određen način osigurao stjecanje određenih ishoda učenja što mu mi želimo potvrditi. Zapravo mi to njegovo postignuće potvrđujemo digitalnom vjerodajnicom koja služi kao nekakav dokaz o postignutim ishodima učenja. Ono što je zapravo bitno za digitalne vjerodajnice da su one naravno u digitalnom obliku i da su one trenutno provjerljive, što je zasigurno jedna od najvećih prednosti digitalnih vjerodajnica. Svakako bih htjela naglasiti ono što je, vjerujem, karijernim savjetnicima dosta zanimljivo, je to da Digital Design Credentials nisu namijenjene samo da bi potvrdile oblike formalnog obrazovanja, formalnog učenja, dakle konkretno kao
digitalne vjerodajnice, diploma i tako dalje, već one mogu služiti za različite oblike dokaza o postignutim ishodima učenja i kroz neformalne, informalne oblike učenja. Tako da zaista bilo kakav proces učenja koji je rezultirao određenim ishodima učenja se može potvrditi s digitalnom vjerodajnicom. Ono što je zapravo ključno i što svaka digitalna vjerodajnica treba imati, treba imati informacije o ustanovi koja je dodijelila određenu kvalifikaciju, konkretno u našem slučaju to je Sveučilište u Splitu. Vidjet ćete u obrascu u kojoj se popunjavaju informacije, postoje nekakve minimalne obvezne informacije koje se trebaju popuniti, ali tu je i puno širi spektar dodatnih informacija koje vi možete popuniti, ovisno o tome koliko želite da vaša digitalna vjerodajnica bude bogata. Tako da neki minimalni podaci koji su tu potrebni je naziv visokog učilišta, adresa, broj visokog učilišta, potom logo koji želite postaviti na digitalnu vjerodajnicu, zakonski predstavnik. Sve ono dodatno, imate čitav niz opcija, na vama je zapravo da odlučite što ćete popunjavati. Naravno, potrebno je da to budu informacije o pojedincu koji prima vjerodajnicu. I tu također imamo osnovne nekakve podatke koje trebamo unijeti. Naprimjer, ima i prezime pojedinca, njegov datum rođenja i konkretno e-mail na koji će ta vjerodajnica stići ili wallet, ukoliko želimo da ona bude dostavljena u njegov wallet. Da postoji čitav niz dodatnih podataka koji se mogu popuniti, no ovo su zapravo najosnovnije. Potom se popunjavaju informacije o ishodima učenja. Ono što je nužan također, ključan element vjerodajnice je vizualni prikaz postignuća i upravo taj digitalni pečat koji mi zapravo uvjeravamo da je ta digitalna vjerodajnica zaista izdana od ustanove koja ju dodjeljuje. Tko otprilike može koristiti digitalne vjerodajnice? Pa dakle, mogu ih koristiti vlasnici vjerodajnica. To su pojedinci ili osobe koje su ih dobile kao potvrdu o svom učenju. Pomoću tih vjerodajnica mogu se i prijavljivati na natječaj za posao, što je ovako poprilično zgodno i jednostavno za korištenje. Korisnici su ustanove koje ih izdaju, poslodavci, i to je zapravo jedna velika prednost ovog sustava što on treba biti prepoznati od strane poslodavaca. Tako da poslodavac u trenutku kada primi od osobe koja se prijavljuje na natječaj za posao digitalnu vjerodajnicu, on doslovno kroz dva klika može provjeriti je li ta diploma, na primjer koju je pojedinac priložio, je li ona zaista valjana, tako da nema nekakvih dugih administrativnih procesa, provjera koji uzimaju i vrijeme i novac, već zaista na jednostavan način kroz dva klika provjeri da digitalna vjerodajnica zaista valjana. To su različita tijela za osiguravanje kvalitete i Europska unija i svi njeni dionici u cjelini, jer ovo zaista korištenje ovog sustava će omogućiti svima nama kada komuniciramo s drugim visokim učilištima diljem Europe, da zapravo komuniciramo na pojednostavljen način i da imamo određeni sustav kroz koji lako možemo provjeriti je li određena vjerodajnica, evo konkretno ajmo reći diploma, je li zaista valjana ili nije. Tako da u biti ukoliko neki student želi upisati višu razinu obrazovanja i priloži digitalnu diplomu kao dokaz o postignutom učenju, druga ustanova može doslovno kroz nekoliko klikova provjeriti valjanost te diplome. Koje su zapravo prednosti? Pa mislim upravo ovo što sam pričala je zapravo ta transparentnost i izbjegavanje krivotvorina prvenstveno. Naravno, smanjenje troškova, uklanjanje svih administrativnih košnica kojim će se definitivno osigurati ubrzavanje cijelog sustava, slobodno komuniciranje između više članica Europskih unija, između različitih visokih učilišta. Svakako je važno naglasiti da se osigurava zaštita i privatnost onoga koji izdaje i kod prima određenu vjerodajnicu. I sigurno je jedna velika prednost upravo to da je sustav jednostavan i prilagođen poslodavcima, pa i oni zaista u nekoliko jednostavnih koraka mogu provjeriti valjanost vjerodajnice. Kako zapravo sam proces izdavanja vjerodajnica izgleda? Dakle, imate ovdje na desnoj strani, imate web sjedište, adresu koju je potrebno upisati u vaš internet preglednik da bi vam se otvorilo sučelje koje izgleda na ovaj način.
Kada vam se ono otvori, vidjet ćete da imate dva moguća ulaza. Jedan je ulaz za pojedince koji mogu ući unutar ovog ovdje konkretnog lijevog kvadratića i tu mogu ubaciti svoju digitalnu vjerodajnicu, vidjeti kako ona izgleda u digitalnom formatu itd. Nas konkretno zanima ovaj drugi ulaz, Credentials for Issuers, jer tu je zapravo ulaz za sve one koji žele izdati određenu digitalnu vjerodajnicu. Kada zapravo tu kliknemo, otvara nam se nekoliko koraka kako izgleda proces izrade digitalnih vjerodajnica. Kao prvi korak vidjet ćete da je korak pripreme za sam proces, gdje zapravo prvo i osnovno trebate testirati vaš e-pečat, je li on dobar, je li dobro povezan sa sustavom i je li ispravan za ove funkcije koje su nama potrebne. U desnom dijelu imate opciju koju možete detaljno upute zaista iščitati koje se odnose na to kako na koji način pripremiti podatke koje želite podignuti u digitalne, izdati kao digitalne vjerodajnice. I nakon što ste ta dva koraka napravili, drugi korak je izgradnja, odnosno punjenje s informacijama. Imate tu također dvije opcije koje možete koristiti. Prva je Online Credentials Builder, u koji možete unijeti podatke ukoliko se radi, na primjer, o jednoj vjerodajnici ili o manjem broju vjerodajnica koje želite izdati. No ako se radi o većem broju vjerodajnica, onda svakako preporučamo na osnovu našeg dosadašnjeg iskustva ovu drugu opciju, gdje zapravo spuštate fajl na vaše računalo, punite ga informacijama i kroz treći korak ga ponovno podižete da bi vidjeli kako vaša vjerodajnica izgleda. Ovo je dakle prvi korak kada testirate vaš pečat, kako otprilike izgleda sustav. Nakon ovoga vam se prikaže poruka jeste li uspješno prošli testiranje e-pečata ili neki problem možda postoji. U drugom konkretnom koraku, kada skinete dokument XML file i želite ga popuniti sa svim podacima na temelju kojih želite izdati digitalne vjerodajnice, vidite otprilike kako taj dokument izgleda. Ono što je svakako nužno na početku je omogućiti editiranje kako bi dobili svu funkcionalnost koju ovaj fajl nosi za sobom i zapravo tada onda punite informacije unutar nje. Kako otprilike izgleda punjenje tih informacija? Dakle, otvori vam se jedan fajl kao Excel dokument u kojem imate različite listove ili šitove na dnu koji trebate kliknuti svaki pojedinačno i unijeti informacije koje želite da vam budu prikazane uz vašu digitalnu vjerodajnicu. Tako ono što je zapravo ključno je unijeti naziv te digitalne vjerodajnice, za što se točno izdaje itd. Trebate unijeti podatke o osobama koje tu vjerodajnicu izdajete, podatke o organizaciji, uspjehu itd. Sad otprilike možete vidjeti kako izgledao taj naš proces punjenja podataka. Tu sam samo nekoliko screenshotova stavila samo da možete otprilike doživjeti. Konkretno koje sve kategorije tu postoje. Postoji nekoliko kategorija, no svakako bih naglasila da je zapravo sam dokument pruža mogućnosti da se unese više od 200 različitih vrsta podataka. Tako da zaista veliki je snop mogućnosti koje se pruža pred nama i na nama je zapravo da odlučimo koliko želimo da ta naša digitalna vjerodajnica bude bogata informacijama. Dakle, konkretno u prvom onom listu kojeg trebamo popuniti navodimo informacije o našoj vjerodajnici, potom informacije o samom organizaciji koja izdaje vjerodajnicu, o osobi kojoj se ta vjerodajnica izdaje, o njenim postignućima, dakle koje točno postignuće je osoba postigla, da li je možda tim postignućem ostvarila nekakvo pravo. Na primjer, evo jedan smiješan primjer je na uputama pružen ukoliko je osoba završila tečaj slikanja i vi joj izdajete certifikat da je sudjelovala na tečaju slikanja i stekla određene ishode učenja na taj način, onda je ona možda stekla kvalifikaciju da radi kao slikar. Tako da u biti na vama je da vidite ukoliko to postignuće veže određeno pravo koje je ta osoba onda stekla radeći. Na primjer, ukoliko je osoba završila tečaj za turističkog vodiča, ona je stekla pravo da radi kao turistički vodič i to je onaj dio koji se može dodatno popuniti ukoliko to želite. Tu su i ishodi učenja koje je osoba stekla zapravo tim svojim procesom učenja koje je ostvarila.
Te od dodatnih aktivnostima, tu je zaista čitav niz, mogu se opisati detaljne aktivnosti, može se opisati proces ocjenjivanja kako je izgledao, a konkretno ovaj wildcard se odnosi na to da možete urediti zapravo pozadinu kako će ta vaša digitalna vjerodajnica izgledati. Ovo je prikaz kako nakon što unesete sve podatke na sustav koji sam vam prethodno pokazala, kako otprilike vam izgleda obavijest koju dobijete da je taj certifikat ili ta digitalna vjerodajnica, ta diploma, bilo koji oblik dakle, vjerodajnice, da je uspješno zaprimljen. Onda je zapravo na nama sljedeći korak, kada vidimo da je on uspješno zaprimljen i da je ispravno popunjen, na nama je da kliknemo ovu opciju sila, odnosno pečata, nakon čega se u sustavu taj dokument potpiše i nakon čega je ona dakle ovjerena od strane naše institucije. Kao zadnji korak je zapravo da kliknemo send, kada zapravo ta vjerodajnica odlazi na e-mail pojedincu kojem je želimo dodijeliti. Ovo je konkretno diploma supplement koju je Sveučilište u Splitu izradilo i ovako to otprilike izgleda u procesu same izrade. Dakle, lijevo imate informacije o organizaciji, o osobi koju se dodjeljuje, uspjesima itd. Ovako otprilike izgleda digitalna vjerodajnica i na desnom strani imate sve detaljnije informacije o samoj vjerodajnici i sad zapravo koliko će ova informacije biti bogate i na lijevoj strani, ovisi o tome koliko ste vi podataka unijeli u sam file. A ovo je dakle obavijest koju osoba primi na e-mail kada joj je izrađena digitalna vjerodajnica. Evo konkretno jedan primjer. Mene je tu informiralo da mi je izrađena digitalna vjerodajnica za određen događaj i sada sam dobila u privitku tu digitalnu vjerodajnicu koju ja zapravo trebam otići na sustav, na ovu web stranicu, uploadati kako bi je zapravo mogla preuzeti. Na taj način su se zapravo namjera je bila da se zapravo zaštiti od krivotvorina i bilo kakve drugih nezgodnih situacija. Koje su dakle ostale mogućnosti koje su pred nama, a i svima vama kao nekakav izazov, to je naravno testirati punu funkcionalnost izdavanja digitalnih vjerodajnica kao diploma supplementa, tako da puniti sa što više podataka da te vjerodajnice budu što vjerodostojnije. No svakako je tu izazov pred nama koristiti ovaj sustav za potvrđivanje raznih oblika učenja i neformalnog i informalnog. Tako da u biti ovaj sustav se može koristiti ukoliko je neko bio polaznik nekog programa cjeloživotnog obrazovanja, ukoliko je sudjelovao na nekoj konferenciji, na tečaju, internom, bilo kakvom, tako da u biti jedan zgodan oblik potvrđivanja određenog ishoda učenja može biti korišten kroz ovaj sustav. Konkretno, mi smo nakon diploma krenuli dalje s testiranjem, pa u suradnji sa Ekonomskim fakultetom Sveučilišta u Splitu, konkretno profesoricom Čukušić, smo u procesu izdavanja certifikata za sudionike WIRE konferencije koju je nedavno Ekonomski fakultet organizirao i tu smo razvili nekoliko kategorija sudionika od moderatora, organizatora, sudionika, reportera itd. gdje smo zapravo onda osmislili digitalnu vjerodajnicu kako će izgledat. Kao što vidite, ona sad, za razliku od one prve varijante kada smo radili u srpnju diplomu supplement, ona sada ima mogućnost i stavljanja pozadine, dakle uređivanja dizajna na samoj vjerodajnici, tako da svakako je važno naglasiti da taj sustav zaista svakodnevno i kontinuirano napreduje i da se mogućnosti korištenja sustava zaista ažuriraju na dnevnoj, tjednoj bazi. Ono što je zapravo također zanimljivo za spomenuti je da je najava da će sustav biti korišten na gotovo svim zemljama, na svim jezicima Evropske unije, tako da u biti ono što možete izdati na hrvatskom jeziku, ne samo na engleskom jeziku. Konkretno na ovom primjeru u donjem lijevom uglu vidite da piše Property Not Found zbog toga što je to konkretno vjerodajnica koja još nije digitalno ovjerena je pečatom, jer upravo smo u procesu kreiranja, pa sam htjela zapravo samo prikazati vam kako taj primjer može izgledati. Nakon što se vjerodajnica digitalno potpiše, onda zapravo tu na tom mjestu bude upisano vrijeme kad je ona e-pečatirana.
I sad, ako vas je ovo barem malo zainteresiralo i razmišljate na koji način bi mogli ovaj sustav koristiti u vašem radu, onda je nekakav moj savjet da, naravno, kao nekakav prvi korak trebali bi nabaviti e-pečat. Ako i na koji način ga možete nabaviti, možete na sljedećoj poveznici zapravo provjeriti koji su to e-pečati, koji su kompatibilni sa ovim sustavom, tako da, evo, konkretno naše iskustvo je bilo korištenje e-pečata FINA-e koje se, evo, zaista dobro pokazalo. Mi smo ugovor s FINA-om sklopili na period trajanja od 2 godine i konkretno nije veliki financijski izdatak korištenja e-pečata, mislim, ne znam sad točno na pamet, ali mislim da je cijena sve ukupno negdje oko 1300-400 kuna za taj period od 2 godine. Nakon što smo nabavili e-pečat, ono što bi vama savjetovala kao sljedeći korak je instalirati Nexu i svakako proučiti web stranicu, poveznicu imate ovdje, u kojoj imate zaista detaljne upute kako pripremiti podatke, kako proći kroz proces i kako sve to skupa izgleda. I zaista, evo, nama je uzbudljivo, mi se radujemo i sretni smo što sudjelujemo o tome i zaista trudimo se širiti mogućnosti digitalnih vjerodajnica. Sljedeći korak je da ćemo ih izdavati za različite programe mobilnosti unutar CU alijanse, tako da, evo, zaista se radujemo svim mogućnostima koje se pred nama nude i mogućnostima korištenja ovog programa što više i što bolje. Eto, toliko od mene. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Nadam se... Hvala. Recite. Sve odradila. Je, puno hvala. Evo, jako zanimljivo. Mi smo isto jako ponosni na vas što ste sudjelovali u ovom projektu i svakako hvalimo vas na sve strane, uključujemo vas u sve naše info događanja. Tako da, evo, bit će nam drago slušati i što se događa u nastavku ovog projekta. A svakako, evo, bit će nam i drago kad sve ovo i zaživi. U puno većoj mjeri. Puno hvala, Ivana. Hvala vama. Ako ćete imati nekakvih pitanja, evo, prezentacije ćemo vam proslijediti nakon ovog seminara, tako da imat ćete i sve kontakt podatke i moći ćete se obratiti svima sa pitanjima. Pa evo, nastavimo dalje. Ovime je zapravo završen naš ovaj kratki plenarni dio i zapravo se sada prebacujemo na naše radionice. Dakle, neki su se prijavili za sudjelovanje na jednoj radionici, neki na obje, neki su odlučili samo sudjelovati u ovom plenarnom dijelu. Tako da ovim putem bih se onda zahvalila onima koji nas u ovom trenutku napuštaju. Nadam se, evo, da ste dobili neke korisne informacije. A naravno, svakako ostanite u kontaktu, pratite nas na našim stranicama, a nakon ovog seminara poslat ćemo vam i sve materijale, tako da moći ćete konzultirati i kontaktirati naše predavače. Kolege koji nastavljaju sa radionicama bih zamolila, dakle, da se odjave sa ovog sastanka i da provjere u svojem inboxu odnosno da kliknu na poveznicu koju su dobili za prvi seminar, odnosno za prvu radionicu, i prebacujemo se na radionice. Isto tako, za one koji su se odlučili samo za drugu radionicu, također u 13 sati se povežite putem linka na radionicu naše profesorice Darije Maslov-Sešić. Tako da, evo, brzinski pozdrav i bacamo se na radionice. Puno hvala na sudjelovanju i čujemo se. Srdačan pozdrav. Podsaša, dobro naučar. Znate što trebamo zaplatiti?